Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cijenjena braćo i sestre, esselamu aleykum. Allahu poslanik aleyhissalatu vesselam u jednom hadisu kojeg bilježi imam Tirmizi je kazao: o ljudi, širite selam, hranite gladne, održavajte rodbinske veze i klanjajte dok ostali svijet spava, pa ćete ući u džennet sa selamom. Rečeno je da sve što je lijepo brzo prođe. Svima onima koji smo barek Ramazan doživjeli kao Allahov veliki dar, ljepotu i milost, Ramazan je brzo prošao. Tamam smo se navikli na život ispunjen zikrom, učenjem Kur'ana, dovama, noćnim namazima, darežljivošću, kad eto nam bajrama. Vjernice neizmjerno raduju bajramu, jer su udovoljili Allahovom zahtjevu i ispunili jednu od temeljnih islamskih obaveza, ali istovremeno ta njihova radost prožeta je sjetom i nostalgijom zbog odlaska najodabranijeg mjeseca. Kod nekih se oplemenjenost i utjecaj Ramazana osjeća mjesecima poslije, dok kod nekih on brzo izdjedi ili nestane. Što je ramazanska atmosfera više utjecala na muminske duše, to će žar vjere u njima duže trajati. A zadaća ramazanskog posta i ostalih ibadeta imali su za cilj da u nama izgradi bogobojaznost i pripreme nas za kontinuirani život u pobožnosti i pokornosti svevišnjem. Uz to, apstinirajući od jela i pića i svih protjeva, ramazanski način života trebao je da pobudi u nama sve ljudske vrijednosti kojima nas islam uči i koje nas čini istinskim muslimanima. U spomenutom hadisu vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem postiče nas na četvoro, što bi trebalo da bude naša konstanta u životu. U tom kratkom, ali izuzetno poticajnom i sadržajnom hadisu, koliko ga ostvarimo, otkriva nam se punina muminske plemenitosti i istinske dobrote. Doista, kakav je to musliman koji ne širi selam, koji ne hrani gladne, koji ne njeguje rodbinske veze i čija duša u gluho doba noći ne osjeća potrebu za tihim molenjem svoga gospodara. Dakako, i poslije Ramazana, pored propisanih namaza, u tišini noći trebamo padati ničice i moliti svemilosnog za naš napredak i sreću na oba svijeta. Noćnim dijenjem postiže se muminska čast, kako je to rekao vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem: šereful mu'mini qiyamul lejl. Noćnim dijenjem duše se lišavaju licemjerja i pokazuju stvarnu želju ljubav prema uzvičnom stvoritelju. Uz to, mimo Ramazana, duša muslimana treba da bude osjećajna, posebice za potrebe onih koji su potrebni. Kako vjernik može proći pored prosjaka neudjelivši mu ili vratiti s vrata onoga koji moli za pomoć? To su odlike onih koji je uzvišeni u svojoj knjizi po ružnom spominje rekavši: znaš li ti onoga koji onaj svijet poriči? Pa to je onaj koji grubo odbija siroče i koji da se nahrani siroma ne postiče. Srce vjernika ne smije biti bezosjećajno i grubo, jer Allah uzvišeni u Kur'anu Kerimu prijeti grubim srcima. I čuvanje rodbinskih veza jedna je od osnovnih odrednica islamskog načina življenja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stalno insistirao na njima, a Kur'an časni o tome kaže: i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista nad vama bdi. Briga za čuvanje rodbinskih veza podrazumijeva međusobno posjećivanje, pomaganje i pažnju. Kroz njegovanje rodbinskih veza uzvišen nas odgaja kakvi treba da budemo i prema komšijama i ostalim ljudima. Ako funkcioniranje rodbinskih veza zakaže, to će se neminovno negativno odraziti i na odnose s drugim ljudima. Jer ako nismo pažljivi i susjećajni prema bližnjima za koje nas krv veže, kako ćemo biti osjećajni prema onima koji nam nisu ništa u rodu? I sada na kraju dolazimo do onoga što je alejselam prvo spomenuo, širenje selama. Selam je doista najuniverzalniji pozdrav.
On je prisutan od kada je Allah stvorio stvorenja. Selamom su meleki pozdravili prvog čovjeka i poslanika Adema alejselam. On je bio pozdrav svih kasnijih poslanika, a selamom će se džennetlijama dobrodošlica izraziti. To će biti i njihov vječni pozdrav u džennetu. Ummet posljednjeg Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem treba biti ponosan što je to njihov pozdrav koji se izražava mir i univerzalna sreća među ljudima. Iz istog korijena riječi je i naša vjera islam koji je uzvišeni propisao ljudima kako bi na zemlji vladao mir, sloga i opće blagostanje. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem insistirao je na čestom nazivanju selama, želeći da se te savršene riječi koje izlaze iz usta istinski ugnjezde u srcima i životima ljudi. Kada one tako postanu sastavni dio njihovog bića, onda će oni postati gorljivi pronositelji Allahovog mira, odnosno islama. On je jednom rekao ashabima radijallahu anhum: nećete ući u džennet sve dok ne budete vjerovali, a nećete vjerovati sve dok se ne budete međusobno voljeli. Želite li da vam ukažem na nešto pa da se uzajamno volite? Širite i nazivajte selam među sobom. Selam je dakle preduvjet za našu međusobnu ljubav i poštovanje, a međusobno poštovanje i ljubav su uvjet za istinsko vjerovanje, a istinsko vjerovanje je uvjet za ulazak u džennet. Stoga svi koji žele da doprinose našoj bratskoj i muminskoj ljubavi, neka šire selam, tu Allahovu savršenu formulu za mir i dobro i ovog i budućeg svijeta. Jer širijeći selam, oni su na putu za džennet, kojemu svi težimo. Neka nam uzvišeni pomogne da nur Ramazana i dalje sija u nama i da na krilima postignuti ibadeta budemo najljepše primljeni kod našega gospodara. Amin ja rabbel alamin. Veselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.